mi imamo volju riješiti taj problem. Kao što je kolega rekao, zbog sudskih sporova i svega toga, želimo vidjeti da li ste volju surađivati, ali nisu postali da pače, oni sami to sve odraditi, znači da se te dvije bolnice saniraju, da ne kad štete osnovne ne dođe do rezultata. To očekuje. Na kakav način mislite da su nastavnici suradnje? Imate rješenje, da. Moramo riješiti. Znači ovako, mi želimo pomoći. Tišina. Ovako, od sada ćete početi primjenjivati nešto što smo rekli jutros. Izvolite slušati. Nema upadanja na drugom u riječ. Ne dam. Nije važno ko je prvi uzeo riječ, dok nije završio, naravno ako ne krene od amebe pa kravate stoljeća 7. Recite, a vi saslušajte ili šta je malo prepisalo ovdje? Aktivno? A šta se radimo? Ne primjenjujemo, ništa nismo naučili. Aktivno slušanje s razumijevanjem. Ne, dobro ste krenuli. Jako ste dobro krenuli, oni su vas dočekali na nož, jer normalno da ste bijesni. Ali mi se poznajemo od rana. Samo malo. Samo tražite, samo se dalje razgovarajte, ovo ne računamo vrijeme, izvolite primijeniti ono što smo učili. Saslušajte i dajte da čujem jedanput tišinu. 5 sekundi da vidim šta je sad, pa možete vi razumjeti čim ste čuli nešto. Čovjek je nešto rekao. Zašto vi morate od mene? Čekaj 5 sekundi. Čekaj. Ko je prvi skužio? Pitanje. Dajte tu pauzu. Tišina je važna. Vidite, kada je tišina? To znam da je umijeće veliko. Želja nešto naučiti od radu. Ne morate vi odmah odgovoriti. Čim ste odmah odgovorili, znači da najmanje zadnju rečenicu niste uopće čuli. Mislim, možda ste čuli, ali niste uopće razumjeli. Ovdje je svaka rečenica važna kao i u studiji. Ajmo pokušati da nešto naučimo danas. Slušati i nemojte zaboraviti da imate pravo na jednu pauzu u datom momentu. Svaki tim. Evo je ovdje. Malo je jedan pauzu riječi. Čisto da ponovim, znači, što se tiče cijele te problematike riječi o bombama iz kojih služi nervni plin, to se mora riješiti u roku od 20 dana, tako kažu vladini stručnjaci, da ne bi došlo do gubitka 1000 života. Dakle, pošto ste firma s kojoj smo u sporovima, radi općeg boljitka, odnosno da ne dođe do te velike nesreće, odnosno gubitka 1000 života, mi smo govorili riješiti tu situaciju i nadamo se da ćete nam prepustiti da to riješimo što bolje i što više. To znači da vi nas zvali ovdje, a to znači da vi to ne možete sami napraviti, nego da treba. Ne, mi imamo tu mogućnost i mi to možemo sami riješiti, ali kažem, koju smo želimo se opet uputati druge sudske sporove zbog zbog tih sudskih sporova da ne bi došlo do novih. Kao što vidite, mi smo sad prvi put ovdje čuli gdje se uopće epidemija događa i slično. Na koji način mislite da mi vama možemo otežati vaš rad na donaciji i slično? Pošto se tu primjenjuju neke stvari, odnosno